Bivši veleposlanik u Moskvi mi se pridružio u drugom studiju, gospodin Božo Kovačević. Dobar dan, dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan. Prije nego što krenemo s analizama i vanjske politike, a ne samo unutarnje, samo jedan komentar vezano za aktualnosti. Komunikacije između predsjednika i premijera imaju jedan i drugi diplomatsku prošlost. Međutim, između njih se to u ovom trenutku ne bi reklo. Točno. I mislim da je svakom u Hrvatskoj jasno da je njihova komunikacija potpuno neprimjerena, da je s obzirom na krizne okolnosti štetna, kratkoročno i dugoročno. I očito je, a meni se čini da u tome sad prednjači premijer, da ne žele ni jedan ni drugi svoje pretpostavljene diplomatske vještine iskoristiti kako bi prevladali ovu situaciju za koju su sami krivi. Odnos između predsjednika Republike i premijera u sve većoj mjeri postaje potpuno osobni odnos i pritom čini mi se da premijer u većoj mjeri u potpunosti zanemaruje nacionalne interese, inzistirajući na formalnostima. Na konferenciji za novinare upravo održanoj on je spomenuo nekoliko državnih činovnika koji su kao zaduženi za organiziranje sastanaka, ali ti činovnici rade samo ono što im s jedne strane premijer, s druge strane predsjednik kažu. Ako premijer i predsjednik žele da se sastanak održi i osobito ako žele da se otvoreni problemi riješe, onda će se taj sastanak i održati. Potpuno je neprimjereno u jednoj demokratskoj državi da premijer kaže da ga ne zanima što predsjednik misli, a pritom predsjednik ima stanovite ustavne ovlasti. S druge strane, treba reći da je i komunikacija predsjednika Milanovića, osobito u njegovim usmenim nastupima, vrlo često, pa recimo to tako, neprimjerena i u nekoliko navrata se činilo kao da i on ne želi razgovarati o biti problema s kojima se država susreće, nego je te konferencije iskoristio za različite dosjetke, doskočice i za demonstraciju svog obrazovanja kako u pogledu nacionalnog folklora, tako i svjetske literature. Da, koja je to poruka ljudima? Mislim, živimo u vremenu pandemije, brojke sad bez obzira na kontekst, ne kontekst su visoke, bolnički sustav nam je sigurno radi na hladni pogon, dakle ne živimo u normalnom vremenu a svjedočimo ovome tko je kome poslao koje pismo, je li to na Twitteru, je li to stiglo na stol, nije li to stiglo na stol, a ljudima dođe da vjerojatno da kažu pa dobro dajte sjednite i razgovarajte, dogovorite se oko nekih osnovnih stvari. Pa gledajte. Je li to odgovara možda jednom i drugom da fokus nije na pandemiji i na nekim drugim stvarima? Pa to tako izgleda. Što se tiče predsjednika Milanovića, čini se da on na svaki način želi minimizirati svoju povezanost sa tim famoznim klubom u Slovenskoj i nekoliko puta je on javno govorio upozoravajući na to da protiv bivšeg direktora Janafa Kovačevića nema nekih uvjerljivih dokaza, premda pretpostavljam da ni njemu nije prezentno čime to državno odvjetništvo i policija raspolažu. S druge strane, premijer ne samo u odnosu prema predsjedniku, nego i u odnosu prema opoziciji, a nerijetko i u odnosu prema javnosti, iskazuje bahatost koju je teško objasniti s obzirom na to da je uvjerljivo pobjedio na izborima unutar HDZ-a, na državnim izborima i da sad ima, da tako kažem, otvorene ruke da provodi one politike za koje smatra da ih treba provoditi. U kriznoj situaciji normalni refleks političara bio bi da
pokuša na svaki način postići što je moguće veći stupanj suglasnosti između igrača na političkoj sceni. Međutim, premijer to je i nedavno rekao da opozicija u sljedećih 100 godina neće vidjeti situaciju u kojoj bi HDZ mogao biti ucijenjen. Ili kad poziva opoziciju na razgovor u vladi, a prethodno ih na aktualnom satu ispljuje, prozivajući ih amaterima, nevježama i ne znam kakvim sve ne pridjevima, onda je jasno da se ponaša kontradiktorno. I istodobno premijer u jednoj rečenici kaže: ja sam uvijek spreman za razgovor, ali razgovor će se održati samo onda kad ja to hoću. To je ponašanje zapravo neprimjereno demokratskim okolnostima, ponašanje koje ukazuje da je premijer nervozan, možda zbog toga što upravljanje ovom korona krizom ne ide baš najbolje, tko zna zbog čega sve još. Ali ni predsjednik države, ni premijer ne smiju si dopustiti da iz osobnih razloga budu nervozni na taj način da ih to onemogućuje u obavljanju njihovih ustavnih i zakonskih dužnosti. A nažalost, javnost svjedoči da se i jedan i drugi ponašaju prilično nezrelo. Idemo otvoriti ovih par tema koje nismo stigli proći jutros kroz program. Dakle, ono što se događa u Vatikanu naravno je izuzetno zanimljivo. Prate svi svjetski mediji. Otvoren je taj dokument. Predstavljeno je dakle rezultati te istrage koja je trajala 2 godine, ako se ne varam, a vezano za američkog kardinala McCarricka. Ono što je posebno zanimljivo je da on napreduje u vremenu Ivana Pavla II. I da Ivan Pavao II., ako se iščita dokument, kao da nije htio vidjeti ono što mu se komuniciralo. Pričamo o seksualnom zlostavljanju. Da, točno. Da. Pa to je doista zanimljiv dokument. Treba reći da u uvodnom poglavlju tog dokumenta stoji upozorenje da se ne preporučuje čitati mlađim osobama zbog opisa različitih slučajeva seksualnog zlostavljanja, opisa koji će vrlo vjerojatno poslužiti kao temelj za scenarije umjetničkih filmova, pa i manje umjetničkih filmova. Dakle, taj dokument je, s obzirom na povijest Katoličke crkve, velika, velika novost, budući da je crkva, odnosno papa, priznao da je crkva pogriješila. I to ne u nekoj davnoj prošlosti, kao što je bio slučaj sa Galileom. Znamo da je papa Ivan Pavao II. Se ispričao zbog pogreške koju je crkva učinila prema Galileu u 17. stoljeću. Riječ je o recentnim zbivanjima i o tome da je aktualni papa priznao da su dvojica njegovih prethodnika zapravo ignorirali već tad prilično brojne dokaze o seksualnom zlostavljanju i neprimjerenom ponašanju kardinala McCarricka. Da, u Hrvatskoj nema baš nekih reakcija na takve situacije. Nije ih bilo ni kada je održan, ako se sjećate, onaj veliki summit u Vatikanu na temu pedofilije, kao da Hrvatska, mislim na Katoličku crkvu, jasno šuti kada se otvaraju ovakve teme. Pa da, Katolička crkva u Hrvatskoj je zapravo doživjela pontifikat pape Ivana Pavla II. Kao potvrdu svojih opredjeljenja koja su zbog Drugog Vatikanskog koncila morala na neki način biti suspregnuta. Kako znamo, papa Ivan Pavao II. Je, koristeći svoju karizmu, svoju planetarnu popularnost, zagovarajući slobodu i hrabrost, istodobno se zauzimao, pa možemo to tako reći, za desekularizaciju države, odnosno za jačanje uloge crkve u društvu i povratak uloge crkve kako je uživala u predmoderno vrijeme. To je bilo u potpunosti u skladu sa dominantnim načinom razmišljanja u vrhu Katoličke crkve u Hrvatskoj i
stoga ohrabreni njegovim pontifikatom i isto tako osnaženi kratkotrajnim pontifikatom pape Benedikta 16. naša crkva je zapravo krenula utabanim konzervativnim stazama, a to između ostalog podrazumijeva i shvaćanje da je crkva bezgrešna, odnosno da će crkva eventualno priznati neke greške u trenutku kad to priznanje ne može imati nikakve konkretne posljedice za crkvu. A ovo što je napravio papa Franjo zapravo otvara novo poglavlje u povijesti crkve i svakako predstavlja zbog toga što je zapravo vrh crkve priznao da je crkva pogriješila. Pritom je jedan od onih koji su pogriješili papa Ivan Pavao II. Ujedno i svetac. I sad imamo najbolji primjer koji pokazuje zbog čega crkva odugovlači, odnosno dugo provodi postupke kanonizacije. Zbog toga da bi se izbjegle svake dvojbe, da bi se svaka dvojba izbjegla u vezi sa onim tko je proglašen svecem. Sancto subito zahtjev, gotovo unisoni zahtjev svih katoličkih vjernika je proveden u djelo i sad se pokazuje da i onaj koji je proglašen svecem je činio sasvim ljudske greške. Dobro, još jedna tema koju smo također pratili posebno protekli tjedan su američki izbori. Pratili su se ovdje i u Hrvatskoj također. Možemo reći da na jedan način rezultat izbora je povratak u budućnost. Evo, možemo to tako formulirati. Da, ali ipak povratak. Ovi izbori su vrlo dramatični bili za Sjedinjene Američke Države i visok odaziv birača na te izbore jasno pokazuje svijest američkih građana da se događa nešto prijelomno. Pobjeda Joea Bidena je vrlo vjerojatno u većoj mjeri izraz straha većine američkih birača od novog mandata predsjednika Trumpa, negoli izraz sasvim iskrenog opredjeljenja za Bidena i za sve ono što on personificira. Jer u demokratskoj stranci, osim struje koju predstavlja Bidena, to je ipak tradicionalnija i konzervativna struja koja je oslonjena na financijski kapital, na velike farmaceutske kompanije i koja se uvjetno rečeno zauzima za globalizirani kapitalizam. U demokratskoj stranci postoje i druge struje koje djelomično personificira izabrana potpredsjednica, a najistaknutiji predstavnik tih struja je Bernie Sanders, koje govore o socijalizmu. Ne radi se o jednostranačkom političkom sustavu, nego se radi o tome da se oni zauzimaju za to da država preuzme odgovornost u umanjivanju posljedica socijalnih razlika, u umanjivanju razlika u prihodima između najsiromašnijih i najbogatijih i oni predlažu odgovornost države za socijalnu skrb, osobito za zdravstvenu skrb, što je u uvjetima pandemije više nego akutno pitanje. Što se tiče same Europe, bile su različite reakcije na pobjedu Bidena i na ovo što je Trump izgubio, iako on još jučer, ako se ne varam, poručuje mi ćemo pobijediti. Posebno zanimljiva na ovim prostorima bila je reakcija Janeza Janše. Izgleda da su političari slični Janši izgubili svog saveznika u Donaldu Trumpu. Točno. Donald Trump je postao idol desnih populista diljem svijeta i nedvojbeno da su oni očekivali da će Trump i dalje ostati na vlasti, što bi zapravo i njima omogućilo da svoje birače uvjere kako oni nisu neka egzotična pojava, kako oni ne predstavljaju opasnost za demokraciju, nego kako su oni zapravo u dominantnom globalnom
globalnom trendu redefinicije institucija liberalne demokracije. Amerika se trgnula, Amerika je shvatila da desni populizam, kad se njime rukovodi predsjednik najmoćnije države na svijetu, može dovesti i do propasti institucija u vodećoj svjetskoj državi, Sjedinjenim Američkim Državama, i može dovesti do potpunog raspada postojećih međunarodnih organizacija i međunarodnih aranžmana. Taj desni populizam u Americi oslanja se na izolacionizam kao dominantno obilježje vanjske politike, ali na unutarnjem planu koketira sa rasizmom. Jedna od sastavnica tog širokog pokreta koji podržava predsjednika Trumpa je Tea Party. Ta organizacija se poziva na to da Ustav Sjedinjenih Američkih Država treba tumačiti onako kako su ga tumačili njegovi autori krajem 18. stoljeća. Tad je to bio ustav koji je zapravo definirao prava i slobode White Anglo-Saxon Protestants, koji su činili krug onih koji su potpisali deklaraciju. Da, i napisali taj ustav. I koji su napisali ustav. Da. I u skladu s tim, predsjednik Trump govori u ustavu, ne piše da postoje dopisni glasovi. Ali u ustavu isto tako ne piše da vi na glasanje možete doći u svom automobilu. Jer u vrijeme kad su pisali ustav, su bili automobila samo nije bilo. Točno. Ali to je ta retrogradna struja, ne samo u međuameričkim političkim elitama, nego u američkom društvu, koja dobio sve širu potporu zbog toga što su se u Americi pojavile žrtve globalizacije. Poluobrazovani, srednje obrazovani ljudi koji su činili srednju klasu u Americi i koji su donedavno od svojih prihoda mogli otplaćivati i kredit za kuću i kredit za obrazovanje svoje djece, danas to više ne mogu zbog toga što su ili nezaposleni ili što im to prihodi ne omogućuju. To je biračka baza Donalda Trumpa. On im daje različita obećanja pomješana sa rasizmom, ali zapravo njihov problem nije riješio. I taj problem ostaje i Bidenovoj administraciji da ga riješi. Da, ostaje mu svakako jedna podijeljena Amerika. Biće vremena za analize, bit će i prilike. Naravno, sad je tu bitan i Pariški sporazum i NATO, sve ono što je bilo ili poljuljano ili potpuno napušteno tijekom Trumpa i njegove administracije. Hvala na današnjoj analizi. Bio je ovo gospodin Kovačević.